Naša ciljana grupa kroz ovaj projekat jesu žene koje su nekad doživljavale neku vrstu diskriminacije, ali ne samo žene, ne samo žene Romkinje, nego svaka žena koja je doživljavala neku vrstu diskriminacije, također dječaci i mladi ljudi. Čisto zato što projekat ima cilj da promoviše, odnosno da sprovodi norme i da mijenja stavove. Kroz ovaj projekat također naš cilj jeste da osnažimo žene i djevojke, da uključimo čak i one iz skupine u nepovoljnom položaju, koje su, kao što sam već spomenula, iskusile diskriminaciju ili nasilje, kako bi same one mogle doći i kako bi same one imale lakši pristup informacijama koje su potrebne u sprječavanju nasilja, odnosno diskriminacije ili nasilja. Ono što želimo predstaviti kao rezultat jeste bolji pristup, poboljšanje usluga, pružanje usluga za žene iz manjinskih i ugroženih skupina i naravno, kao što nam je najveći cilj, jeste promovisanje dobrih metoda i dobrih načina kako se sprečava nasilje. Kroz ovaj projekat također, kao što sam već spomenula, uključit ćemo mlade ljude, čisto zato što vjerujem da projekat ne treba biti baziran samo na žene, nego da trebamo uključiti što više mladih ljudi i što više drugog dijela osim žena, to jest muškaraca, koji će nam imati priliku da rade zapravo ljudi iz zajednice, koji će imati priliku da čuju i da dobiju informacije i također da budu dio ovog projekta, s ciljem da se što više uključe i da dobiju i oni što više informacija i kako bi bili naravno senzibilni i otvoreniji prema temama kao što su ove. Kao što smo već spomenuli, nije prvi projekat koji Budni prijatelj radi na ovu vrstu, na ovu temu. Ovo je još jedan od značajnih projekata za općinu Visoko, čisto iz razloga zato što možda po prvi put se uključuje veća skupina ljudi koja će raditi na jednoj temi koja je striktno bila fokusirana na žene. Ovaj put imamo želju da proširimo našu publiku, da proširimo znanje među zajednicama u kojima se trenutno nalazimo i naravno da naši građani i sugrađanke imaju priliku da čuju i da dobiju potpune mehanizme u zaštiti protiv nasilja nad ženama i generalno nasilja i diskriminacije.